Iako smo i dalje jedina županija u Hrvatskoj koja nema kino, ni ovo ljeto ipak nećemo ostati zakinuti za filmske projekcije. Kinoklub Karlovac već šestu godinu zaredom organizira Riječno kino, a ovogodišnji program traje od 15. srpnja do 7. kolovoza. U pet godina postojanja Filmove na otvorenom gledalo je oko 20.000 posjetitelja. Riječno kino je raslo i proširilo se van granica grada, ali i županije. Ove godine filmovi će tako biti prikazani osim u Karlovcu i u Ozlju, Dugoj Resi, Slunju, Kamanju i Jastrebarskom. Počinjemo sa programom 15.7. sljedeći petak, kada idemo u Ozalj, zatim smo izvan županije, to jest jedan dan u Jastrebarskom i u nedjelju ćemo prikazati film, evo jedan od zadnjih hrvatskih hitova, narodni heroj Ljiljan Vidić u Dugoj Resi. I ove godine će biti projekcija za najmlađe, a prvi film koji na Foginovo možete pogledati je Jastog u subotu 23. srpnja. Inače, Riječno kino nastalo je kao diplomski rad Marije Ratković-Vidaković, a zahvaljujući potporama sponzora, grada, županije i zajednice tehničke kulture, danas je to sadržaj koji traje 4 vikenda. To pokazuje i to svjedoči da postoji jedna lijepa i dobra suradnja između onih koji su orijentirani prema kulturi, koji su orijentirani prema tehničkoj kulturi i da prepoznaju potrebe građana, grada Karlovca i Karlovačke županije za ovakvim sadržajima. Ono što daje posebno, ja bih rekla na neki način, draž cijeloj toj priči, što je zaista kino uz rijeke, što je specifično jedinstveno, što ga ne možemo nigdje drugdje pronaći i što prikazuje svoju našu i kulturnu i prirodnu ljepotu. Predivan je osjećaj vidjeti kako ti mladi sudjeluju u organizaciji različitih događaja i kako je odaziv mladih sve bolji. Ni ove godine neće izostati tradicionalna utrka na luftićima, kojih je za sad spremno oko 150, kao ni nagradne igre te multimedijalni kviz općeg znanja.